Zelena lista se zalaže i na ove izbore će izaći sa sloganom za obitelj i održivi razvoj. Za što ćemo se mi najviše zalagati? Mi ćemo se zalagati da svaka naša obitelj bude zadovoljna životom u našoj gradskoj četvrti. Za to je naravno potrebno stvoriti predispozicije. Prvo i osnovno što treba se sagraditi to je nova osnovna škola u Donjem Dragonošcu. Škola u Brezovici je preopterećena, znači nema dnevnog boravka. Zbog toga mnoge obitelji iz naše gradske četvrti ne mogu svoju djecu slati u školu u našu gradsku četvrt, već po drugim gradskim četvrtima. Škola u Donjem Dragonošcu koja bi se nalazila na ovom prostoru ovdje bi bila znači rasterećenje za školu u Brezovici. Brezovica bi mogla dobiti dnevni boravak, a isto tako i djeca iz Dragonošca bi mogli ići ovdje u školu i također imati dnevni boravak. Trenutno djece u Dragonošcu za upise u prvi razred ima između 25 i 30, no nikad ih se toliko ne upiše, već ih se upiše 20 do 22, a ostali mladi roditelji zbog toga što nemaju kome ostaviti svoju djecu nakon završetka nastave, moraju svoju djecu upisivati u škole u gradu. Isto tako, za kvalitetni život građana naše gradske četvrti je važna komunalna infrastruktura. Naša gradska četvrt još uvijek nema vodovodnu mrežu za sva naselja, a o kanalizacijskoj mreži da i ne pričamo. Ono što je hitno potrebno to je napraviti magistralni vod za kanalizaciju ili ako to nije moguće pročišćač iz europskih projekata. Grad bi trebao uložiti određena sredstva koja bi isto tako mogao povući iz Europe i omogućiti izgradnju kanalizacije na prostoru čitave gradske četvrti. Osim toga, mi također se zalažemo i za ekološku poljoprivredu. No nije dovoljno našim poljoprivrednicima da oni imaju ekološku proizvodnju, već je potrebno da oni imaju kome to i distribuirati. Zbog toga u našoj gradskoj četvrti je potrebno sagraditi sabirnu stanicu za ekološke poljoprivredne proizvode iz naše gradske četvrti koji bi trebali postati brend i to kao ekološki proizvodi grada Zagreba. Također u našoj gradskoj mreži nije zadovoljavajuća mreža javnog gradskog prijevoza. Autobusi koji voze ne voze dovoljno često. Zbog toga građani naše gradske četvrti često moraju izuzetno dugo čekati autobus. Autobusna linija, recimo glavni kolodvor za Donji Dragonožec vozi u 15:35 i oni koji ne stignu na taj bus sljedeći imaju 17:30. Zbog toga ćemo se mi zalagati da svi naši građani imaju što češći javni gradski prijevoz do svog mjesta življenja, do mjesta na kojem rade. Naša gradska četvrt je četvrt koja u stvari uopće nema nekih kapitalnih objekata. Kroz čitavo ovo razdoblje grad Zagreb u našu gradsku četvrt uopće ne ulaže dovoljno novca koliko bi bilo potrebno. Zbog toga je potrebno kod nas sagraditi gotovo sve kapitalne objekte. Oni koji su nam također nepresušno važni u sve ovo što je do sada navedeno su polivalentna sportska dvorana koja bi bila dostupna svim građanima naše gradske četvrti. Za sada jedina koja imamo to je u školi Brezovica, no nju nisu u mogućnosti svi naši građani koristiti u onom trenutku kada bi je mogli i ne mogu se zadovoljiti rekreativne potrebe svih naših građana. Druga građevina koja nam je izuzetno potrebna to je knjižnica. Naša gradska četvrt nema niti jednu knjižnicu osim školske knjižnice, što je po meni nedopustivo jer mi imamo djecu željnu znanja, djecu koja žele puno toga naučiti, puno toga znati, no knjižnice koje su nama dostupne se nalaze u gradu Zagrebu. I na kraju još jedan kapitalan projekt koji treba sagraditi, to je završetak mreže dječjih vrtića. Nakon završetka područnog dječjeg vrtića u Odranskom Obrežju potrebno je sagraditi centralni dječji vrtić u Brezovici. Zbog toga što smo mi jedina gradska četvrt u gradu Zagrebu koja nema svoj vrtić. Kod nas se nalaze samo 2 područna vrtića dječjeg vrtića u Hrvatskom Leskovcu. No da bi naša četvrt mogla normalno funkcionirati, potrebno je da mi imamo svoj centralni vrtić koji bi bio pokriven ostalim područnim vrtićima.